I ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip, evo nas opet na kanalu Lukas, igramo GTA San Andreas i radimo jedan od najzanimljivijih easter eggova što se tiče ove igrice. U pitanju su vanzemaljci, da li oni postoje u GTA San Andreas igrici, da li su trebali da postoje i da li su postojali u beta verziji ove igrice. Sve ovome saznajemo nakon prve lokacije. I evo nas dakle na prvoj lokaciji vezanoj za ovaj easter egg. U pitanju je kuća kod Fort Carsona, a to jest ova kuća koja izgleda sasvim obično, u koju se može ući, znači evo, vrlo lako, nema nikakav poseban ulaz i nije zaključena kao i sve ostale kuće zgrade u GTA San Andreasu, ali ono što je specifično za nas jeste ova neka mapa koja ima 7 označenih tački na sebi, a upravo su te tačke vezane za vanzemaljce. Šta je priča znači na engleskom forumu sam našao gdje je istražen sve svoje misterije, da je upravo ovih 7 lokacija, da su to upravo lokacije koje su povezane sa vanzemaljcima, zato što su to lokacije na kojima su se vanzemaljci prvi put naselili ili su trebali da se naselile u beta verziji ove igrice. Rockstar je to znači uradio, a ne znam zašto je izbacio vanzemaljce uopšte i zašto je spriječen taj plan o njihovom sačinjavanju ove igrice. Ova mapa se nalazi samo u ovoj kući, već na još jednom mjestu koje je mnogo sumnjivije od ovoga, a vi ćete upravo vidjeti koje je to mjesto. Idemo na drugu lokaciju. I evo nas, stigli smo na drugu lokaciju i ona se nalazi u Fort Carsonu, a to jeste ova neka kao mala kafana koja ima specifično ispred sebe, kako ću nazvati ova, znači ovo je neki kao tanjer koji se vrti. Neko bi pomislio da je specifičan baš zbog vanzemaljica, neko ne bi. Liči na vanzemaljski tanjir, a mi ćemo ući unutra kako bi otkrili sve informacije. Kada pogledamo na zidove ove kafane, vidjet ćemo razne slike, a na svakoj slici je vanzemaljski toranj ili neki vanzemaljic. Možete i sami da se uvjerite. To znači prva slika, vanzemaljski tanjir. I druga, kako vanzemaljci ruše Fort Carson. Znači ovdje slike ove, sad se i ne vide baš, ja sam ih istražio na tom forumu i vidio ih sve detaljno. Ovo je napad na ono Vinewood brdo, vjerovatno znate svi koje je to. Ovo je znači dok su letjeli ne znam gdje. Ovo je znači, ovo su vanzemaljci dok su zauzimali Los Santos i zarobljavali neke ljude. Sada nije specifično to da su ove slike samo ovdje, već ih možemo naći u svakom dijelu ove kafane, pogledajte. Tu neke nove, neke različite, neke nove slike. Kada uđemo ovamo, naći ćemo opet mapu koju smo našli u onoj kući sa istih 7 lokacija i nekim novim slikama. Ovdje mislim, evo, ovo su upravo te nove slike, pogledajte da li ovo zaista postaje toliko sumnjivo, procijenite sami. Tu ima još ovih slika, znači pogledajte, sve ove slike smo vidjeli i protumačili jasno, da idemo na lokaciju broj 3. I evo nas na lokaciji broj 3 koja se također nalazi kod Fort Carsona, a vidite kako se ovo područje, kako ovo područje za razliku od drugih izbetonirano i potpuno ima drugi oblik. Smatra se da su dva velika zemaljska tanjira naselila ovaj predio i da je prvo što su zauzeli bilo ovo područje, zato je i ovakvog oblika. Mislim, kakva je priča je takva da su oni trebali zauzmu ovo područje u beta verziji. Sad da li su vanzemaljci zaista bili u beta verziji ne znam, ali vidite kako je drugačije od ostalih dijelova grada, to jest malog sela Fort Carsona. Četvrta lokacija je isto u Fort Carsonu, a to je znači kao, evo sam gađaju nas, neće nas hvati pogoditi. Moram sam uzeti šifru za neuništivost, ne znam da li ću stići. To je ova vojna baza. Smatra se da je ova vojna baza mjesto gdje su se prvi put
naselili, gdje su boravili vanzemaljci, to jeste Area. Ovdje su se znači oni krili i ovdje su stanovali neki prvi period dok su razarali zemlju. Smatra se da samo, čini mi se da sam pročitao, 5 ili 6 vanzemaljaca došlo prvi put sa nekim malim zemljskim tanjirem i da su se smjestili upravo dolje. Sad kako su oni prolazili ne znam, ali postoji verzija priče koja kaže kako kada su vanzemaljci postajali slabiji i kada su ljudi kao krenuli na njih da ih unište, vanzemaljci su bježali vamo i zatvorili ovaj ulaz kako ljudi ne bi mogli ući, ali smatra se da su oni kao umrli jer unutra nisu mogli da žive bez izlaza. Sljedeća lokacija je također kod Fort Carsona, to je lokacija broj 5. Sad ćete vidjeti šta je čudno sa tom lokacijom. Znači, prvih tih 5-6 vanzemaljaca koji su došli na zemlju, oni su napali par ljudi koji su bili u Fort Carsonu, kod onoga predjela, onoga mjesta gdje se područje razlikuje od ostalog u Fort Carsonu. Tu je prvo auto. Znači, ovo se auto smatra da je uzeto od nekih ljudi koji su bili tamo, vanzemaljci su uzeli i u tom autu su prenijeli njihova tijela, da su to ova tijela. Sada postoji druga verzija priče koja kaže da je mafija bacala ova tijela ovdje. Ne znam koja je tačna verzija, procijenite sami, možete pročitati na raznim engleskim forumima, ukucajte na engleskom jeziku vanzemaljci u GTA San Andreasu, pa nađite. Ja sam našao ovu verziju priče, to je ovo auto koje je čudno, a mi za kraj imamo još jednu lokaciju koju ćemo pokazati i sada. I stigli smo do posljednje lokacije, prvo malo naselje koje su baš uništili vanzemaljci, smatra se da je upravo ovo ovdje kod koje ćemo sada doći. To je znači, ovdje vidite kako je sve razoreno. Tu se nalazi i prvo oružje za koje se smatra da su vanzemaljci doveli sa sobom. To je bazuka, znači to se smatra da je u petoj verziji tako. Nalazi se, samo da provjerim ovdje negdje. Sad ćemo naći samo sekund. Evo upravo tamo. Tu je ostalo nakon razaranja od strane vanzemaljaca, ovo područje je skroz uništeno, ostalo samo znači poneka ova kao pol kuća jer je gornji dio uništen. Što se tiče ovog easter egga, to bi bilo to. Ne znam da li je istina ovo oko vanzemaljaca, ja sam pročitao, snimio klip, možete vi pročitati, procijeniti sami da li je ovo obična glupost, laž, neki easter egg ili slično. Ja mislim da je ovo samo neka priča oko beta verzije koja je mogla biti u ovoj igrici. Vanzemaljaca u GTA San Andreasu nema, da li su bili u beta verziji ne znam. Još jednom kažem, procijenite sami, pročitajte, istražite po engleskim forumima jer oni najbolje pokazuju, to jeste američkim forumima. Do sljedećeg klipa ostavite like na ovaj, ostavite komentar ako vam se klip sviđa, šerujte klip i to je to.